sportova. Čuli ste kakve su sve nevolje u Zagrebu, tako i ovdje, i počela je završnica Hrvatskoga kupa. Metković Jambo protiv Zameta. Odmah je Metković počeo silovito i vode sa 1:0 poslije minute i pol igre. Metković je jučer obavio glavni dio posla pobjedivši Zagreb i time prekinuo tu gotovo 10-ljetnu dominaciju Zagrebčana u kupu i u prvenstvu. Prvi put Zagreb ostaje bez naslova, utakmica je završila 26-25. Zamet Krotek pobjedio je Varteksa Di Caprija sa 28-22 i evo pogodka Kaleba, to je 2:0. Za Metkovčani i Metkovci su u ovom susretu apsolutni favoriti. Međutim, htio bih upozoriti ipak na jednu stvar, da su se jučer igrači Metković Jamba dobrano potrošili fizički i psihički da bi napravili taj ipak podvig, pobijediti u Zagrebu Zagreba. To nije jednostavno ni lako, tako da u tom smislu bi mogli nadoknaditi svoj manjak u kvaliteti Riječani. 2:0 je početak s jednom sjajnom obranom Matoševića, to je Borna Franić, najbolji igrač Riječana sa brojem 15. Na desnom vanjskom je Milan Uzelac, isto tako jak pucač. Na crti je reprezentativac Renato Sulić. Edin Bašić na lijevom krilu, vrlo dobar igrač. Na desnom krilu sa brojem 11 Igor Rožman. Evo, to je taj sastav, da li sam ih sve spomenuo, nadam se ne još jednoga, sa brojem 14 Tomislav Matošević igra u ovom trenutku kao drugi kružni napadač. 3 minute su prošle, 2:0 vodi Metković Jambo, koji se brani sada sa 3-2-1 obranom, ne dajući da prođu igrači Zameta i prekršaj u napadu sude. Utakmicu Milorad Jeftić i Vladimir Peković iz Varaždina, koji su sudili i jučerašnji težak susret između Metković Jamba i Zagreba. Mislim da su ocjene vrlo visoke za njihovo jučerašnje suđenje, barem u krugovima svih koji nisu izravno zainteresirani bili za ishod tog meča. Dakle, od našeg izbornika Josipa Milkovića do mnogih drugih kolega sudaca s kojima sam razgovarao, koji bi čak mogli biti i zavidni, svi su rekli da je to suđenje bilo jako dobro. Evo, ovdje je riječ o ozljedi Tomislava Matoševića. I Metković će imati napad u 4. minuti kod prednosti vodstva od 2:0. Napred pred njega u obrani Riječana igra mali Matko Hrvatin, vrlo brz vižljac, ne bi li ukrao neku loptu, ne bi li presjekao neki napad. Metličić, Goluža i Jerković su vanjski pucači. I prošao je Goluža, vrlo lijepa, dobra kombinacija. Za sada Metković, kako smo već i navikli ga gledati, počinje izvanredno i već ima prednost od 3 gola, ali kažem, nemojte misliti da će to biti olaka predaja Zameta. Zamet u ostalom je i prošle godine došao u finale kupa i pružio veliki otpor, tada Zagrebu čak veliki dio prvog dijela vodio sa 2-3 razlike. Biće 9 metara za Zamet Krotek. Sada je tu na mjestu srednjeg vanjskog Gmaz. Branić. Nemaju rješenje za ovu obranu 3-2-1. Riječani, evo vidite kako brzo završavaju u zagrljajima, čvrstim zagrljajima Metkovaca. To je bio sada Kaleb protiv Uzelca. Suđen opet prekršaj u napadu. Goluža hoće ići na brzu realizaciju. Kaleb, Goluža, već kod njega je jaki Renato Sulić. Ide van Mesarov, ulazi Goran Jerković. Sada tog prednjeg u formaciji 5-1 igra Edin Bašić. Jerković, Metličić. Jerković do Kaleba. Kaleb, još jedna čista realizacija, 4:0.
obeshrabrujući početak za Zamet. To su vrlo mladi dečki. Najstariji igrač je Gmaz koji ima 23 godine, ima puno 19-godišnjaka, 20-21-godišnjaka. Borna Franić je jedini još stariji čak i od Gmaza, ali i on nije nekakav rukometni veteran. Gmaz. Franić. Odličan blok Metličića i bacio se još Franić, ali je sve to za Matoševića, Goluža, Metličić i Mesarov. Brzo, ali i malo brzopleto. Lopta za Zamet. U odnosu na jučerašnju utakmicu, nove brojeve imaju Petar Metličić 19, jučer ima 18, Ivan Markovski jučer 20, danas 13. I još jednom suđen prekršaj u napadu. Sedma je minuta, Mesarov i Goluža. Izuzetno poletne i svježe djeluju Metkovci, žuti karton za Renata Sulića. Pitanje je koliko mogu dugo u ovakvom ritmu igrati, s obzirom da nije prošlo niti 20 sati od jučerašnje utakmice, završetka jučerašnjeg velikog dvoboja sa Zagrebom. To je Bijeliš. U njega Sulić je stigao zaustaviti Markovskog, ali preneseno opet sve do Kaleba i Kaleb je neumoljivo točan. 3 uskoka, 3 pogotka, 5-0 je. Ljuti se Čarlović, trener Riječana, i izgleda da je tu još došlo i do isključenja Renata Sulića. Ozbiljne nevolje sada za Riječane, jer je i njihov najbolji igrač, pucač Borna Franić, dobio posebnog čuvara. Sada to moraju rješavati Uzelac i Gmaz. Žuti karton je dobio Goluža, iako se čudi. Gmaz, Franić i Uzelac. Rožman na krilu. Odlično zatvaraju sve prolaze. Metkovci zaista nemaju rješenja. Riječani pokušavaju sa brzim prijenosom lopte. Gmaz. I sada i nesreća, udarac Bašića se odbio od unutarnje strane vratnice. Metličić. Markovski. Ide se na onu izmjenu, uobičajenu. Mesarov, Jerković. Još 45 sekundi kazne za Sulića. Do Jerkovića je opet na Kaleba odigrano i Kaleb kopan za Zamet. Grotek puni njihovu mrežu od 6 pogodaka. 4 je dao Nikša Kaleb. Zaista sve lijepo odigrano, imaju čovjeka više i stvorili su taj višak na lijevom krilu. 3. put za redom. Izmjena je Bratara umjesto Marija Perčina. Sada ide na gol Ivan Stevanović, jedan 17-godišnjak. Vratio se Sulić, sada Riječani kompletni, ali 6 prednosti za Metković Jambo. I prvi pogodak, to je Igor Gmaz, 6-1. Prvi pogodak Zamet Grotek postiže tek u 10. minuti. Sada je malo duža priprema tog napada. Jerković na Golužu, Metličić na Jerkovića. Sve je to do Bijeliša i Bijeliš je uspio
nekako zakoturati tu loptu u mrežu. Mario Bjeliš, još je žuti karton tamo, 7-1. Puno protesta sa klupe Zameta prema sucima, da se tu svašta događa. Evo vidite Čavlovića. Uzelac. Dobro je ga držao i čvrsto ga je držao Bjeliš. Franić otišao skroz na lijevu stranu. I lopta je za Metković Jambo. Probaju brzo na Bjeliš, Goluža, Kaleb. Sada su smirili napad da izađe Mesarov, da uđe Goran Jerković, vode 7-1. To je valjda bila i zamisao Ivice Obrmana, da odmah na početku se pokaže tko je tko, da se stvori ta prednost koja se onda sigurno lakše diše. Kaleb i Jerković. Metličić sada s druge strane ide Markovski i evo našli su vratara koji će nešto obraniti. To je bio Stevanović, Renato Sulić, Franić. I Franić realizira 7-2. Borna Franić. Najbolji strelac vječano, jučer je postigao 7 pogodaka. Pričekao je da padne Matošević i onda baci loptu. Možda čak i stupio već u prostor. Opet tog prednjega igra mali Matko Hrvatin. Metličić. Ispala mu je lopta pa je deveterac. Goluža i Metličić. Još je tu sada spriječio to Bašić, ipak je spasio Markovski, lopta je prošla crtu. Franić i Bašić, to bi trebala biti opasna lijeva strana. Bašić koji je ne samo krilo nego i jak pucač. Edin Bašić, evo njegovog prvog pogotka i 7-3. Sada Riječani pokazuju da znaju igrati, da imaju i oni svoja oružja. Ako ne zaostanu previše za Metković Jambom, u završnici bi imali prilike, kažem, puno su se više Metkovci umorili nego Zamečani. Pitanje je koliko uopće dugo može izdržati Goluža sa tom svojom ozljedom. Goluža. I još jedna obrana Stevanovića. Bašić. I sudili su mu korake, sada suci. Iako je to izazvalo novu buru protesta sa riječke klupe, nisam baš siguran da su bili koraci. Mislim da je Varka bila dobrim dijelom obavljena u mjestu. Evo, pogledajte sada. Ona lijeva noga je stajala mirno u prvoj fazi. Metličić. Jerković. Vrlo čvrsto, žestoko. Sulić odnio za sobom dvojicu igrača. Pali su Bjeliš tamo i Jerković. Odmara se sada na nekoliko trenutaka Goluža koji je pokazao prve znake nervoze i odmah ga je pozvao na klupu Obrvan. Srednjega sada igra Mesarov. Mesarov, Bjeliš i Borna Franić je na vrijeme izašao da već početak akcije prekine kod Metličića. I potrošena lopta Metličića. Oprilike sada da se približe Riječani. Uzelac, Franić. Pokušaj iza leđa, ali suđeno je već prije. Ostaje u igri u napadu Hrvatin, otiče na
lijevo krilo, znači da će Bašić igrati na mjestu vanjskog pucača, Borna Franić na mjestu srednjeg vanjskog. Hrvatin i Bašić. Uzelac. I još jednom zaustavljena akcija. Čuli ste ove krikove sa klupe gdje Čavlović više nemoj nam prekidati akciju. Čuje se dosta razgovora između trenera i sudaca. Moli suce, nemojte nam ništa pomagati, samo nemojte nam uzimati. Spasio je Franić. Bašić. I dohvatio je loptu i promašio Igor Rožman. Skup promašaj, ali prekinut napad Metkovaca jer je predugo zadržao loptu Goran Jerković. Pokazuje da nije imao slobodnog čovjeka i sada izmjena. Morat će sigurno odmarati mnoge važne igrače što je više moguće. Ivica Obrvan. Sada u igri jedna nova postava sa Mesarovom na lijevom vanjskom. Goluža Mesarov. Metličić do Markovskog. I kroz noge neiskusnog Stevanovića. Markovski je vidio da Stevanović diže nogu. 8-3. Da vidimo hoće li i dalje tako funkcionirati čvrsto i neprelazno ta obrana Metkovaca. Franić. I sada je obrana iz prostora. Prvi sedmerac na utakmici. To je posao sada za Bašića protiv Matoševića nakon što se osuši pod tamo u šestercu i onda prvi dvoboj sa 7 metara Matošević-Bašić. I točan Bašić. Njegov drugi pogodak 8-4. Itekako je dobro došla Metkovcima ova zaliha stvorena na početku od 6-0, stvorena u onom zaista prvom jurišu. Sada je već 18. minuta. Sada je igra puno ravnopravnija, teže se dolazi do prilika. I evo sada pogriješio je Metličić, uzeo Bašić, imali kontre, Hrvatin, Sulić. I Sulić nam zabija 100% prilika, Zicer čisti, pobjednik je Matošević. Mesarov, Goluža. Smiruje Metličić. Dvije velike prilike nisu iskoristili Riječani, dva čista Zicera. Goluža sugerira i radi tu promjenu mjesta. On odlazi na lijevog vanjskog. Sada pasivna igra Metkovaca. Suđen deveterac. Goluža. Gurnuto na crtu do Kaleba. Odličan potez Slavka Goluže. Pravo rješenje za pogodak za 9-4. Raspoloženi Nikša Kaleb postigao je više od polovice golova svoje momčadi. Pogledajte, to je učinak 100%. Uzelac Bašić. Bašić prije loptu! Ima i Rožman. Franić i Metličić 2 minute van. Metličić 2 minute, isključenje. Gurno je Franića u prolazu. Prvo isključenje jednog igrača Metković Jamba. Da vidimo kako Zamečani sada igraju sa čovjekom više. Ističe 19. minuta, 5 razlike je za Metković, ali 2 minute sa čovjekom manje. Šansa naravno za Zamet. Hrvatin, Bašić.
Franić. Naravno, povukli su se na crtu igrači Metkovića. Franić. Čvrst ulazak Goluže, tako da nije bilo mjesta za prolaz Franića. Bašić, Franić. I obrana Matoševića. Vrlo dobra obrana Matoševića. Lopta za Bjeliša i smirit će Goluže sasvim sigurno. Imaju čovjeka manje. Ide se na izmjene, ulaze pucači, van idu Bjeliš i Mesarov. Ulazi prvi put na današnjoj utakmici, jučer vrlo dobri Medić. Jerković i Goluža. Do Medića, Jerković. I Goluža je odapeo onako dozdo kako on to zna. Još jednom lopta u mreži Riječana, sada baš ne ide ni Ivanu Stevanoviću. Perčin je od 6 pokušaja imao 0 obrana, a 2 obrane Stevanović. Još jednog vratara imaju Igora Saršona, prijavljenoga u sastavu Riječani. Pročitao je Matošić gdje će pucati Gmaz, evo već super točne kontre i opet točne realizacije. 6 pokušaja, 6 pogodaka Nikše Kaleba. Ali treba čestitati Valteru Matoševiću za ovu bačenu loptu koja je zaista tako precizno došla u ruke Kalebu da je morao zabiti. Ulazimo u 22. minutu, vratio se Metličić, najveća prednost do sada, 11 pogodaka za Metković. Evo sada peha Sulića, vratnica, suci vraćaju na 9 metara, koji će biti izvedeno tek nakon što se malo suši pod. Inače, Zamet nekako se specijalizirao za kup i prošle godine u finalu i prošle godine kada su se jedva spasili ispadanja, tamo su u onom doigravanju za ostanak u ligi osvojili 7. mjesto, ušli su u finala, a sada ovdje u finalu dobar udarac Bašića, još bolja obrana Matoševića, ovdje u finalu igraju kao 4. plasirana momčad prvenstva, dakle sudjelovat će i u onom doigravanju play-offu najbolje četvorice. Gmaz, prekršaj nad Gmazom, 9 metara. Naravno da iskusni trener kao Čavović vidi sve i upozorava igrače da ne siluju u pojedinačnim, samo neka lopta brzo ide. I to je Bašić. To je Bašić. Ono što se čini kao zadrška u letu, u zraku, uspije to izvesti. Do krajnjeg trenutka drže loptu na ruci, onda već kad je pao dole, zabio gol. 11-5. Evo sada u igri Mađara Đerđa Žigmonda, koji je jučer zaista obavio jednu veliku borbu na crti. Lavovski je izvukao nekoliko lopti, postigao važne pogodke. Jerković. I Jerković sada i on malo pokazuje da može i on zabiti. 12-5, opet se diže na 7 razlike. Stevanović nakon one prve 2 obrane nije ništa uspio dalje obraniti, pa se na gol vraća Perčin. Bašić, rješava se samo te lopte. Uzelac, Franić, Bašić. Baltić sada igra pred njega u obrani Metkovaca. Bašić. I odličan brok Pere Metličića. Probao je Rožman. Probali su za Sulića, nije prošlo i evo već protuudara Metličić, dolazi Baltić. Gurao je do Bjeliša, to je bilo malo prekomplicirano. Evo rekontre. Da vidimo, srušen dosta. Je ružno izgledao taj pad Borne Franića, to je bio dvoboj
Stanišem, koji je dobio žuti karton. Izmjena, ide Bašić na klupu, ulazi u igru Gmaz, dakle na mjestu srednjeg vanjskog. Gmazi, Franić, Baltić. Sada Uzelac. Isto pokušaj individualnog prolaza, pa onda odigrano na pola metra kada je sasvim došao blizu kružnom napadaču Suliću, to je gotovo sigurno da ne može proći. Franić, Gmaz. Vrlo dobro Metličić. Uporno, vrlo, čak rekao bih tvrdoglavo, pokušavaju donijeti loptu do Sulića, igrači zameta. Uzelac. Bašić. Bašić. Iako tamo su Venkovci tražili prekršaj u napadu, Borna Franić je to zabije na kraju. Nekako se drži ta razlika koja je uspostavljena na samom početku, 6-0. I sada isto 6 razlike, samo na 12-6. Posljednjih 5 minuta prvog dijela. Sada se odmara Kaleb koji se nazabio golova, čak 6. Tamo je Baltić. Evo mu lopte do kraja i hoće li Baltić? Ne, sada je obranio Perčin. Bašić, Franić. Hrvatin. Nema kome. Sada je došao Franić. I sedmerac obrana iz prostora. Sam je izborio taj sedmerac Edin Bašić i sam će ga izvesti. Jedan je sada Bašić, Matošević. Jednom uspješniji vratar, jednom strijelac. Jučer se majstorom ili velemajstorom za obranu sedmeraca pokazao Dragan Jerković, a zna se da je i Matošević specijalista za sedmerce. Evo obrane Peršona, ravno u njega pucao Jerković. Franić. Uzelac. Na Sulića, još jednom je pravovremeno izašao Matošević, ali isključenje je ovdje, isključenje. Goluže i novi sedmerac. To je drugo isključenje nekog od igrača, Metković Jamba. Metličić je već prosjedio 2 minute na klupi, a novi izvođač sedmerca je Borna Franić. I Borna Franić je pričekao da Matošević izabere na kutu, puti loptu drugi. Po 3 gola Bašić i Franić za zamet, 12-7 je. I još minutu i pol i nešto više će Metković Jambo igrati sa igračem manje. Jerković, Mesarov, Metličić. Prolaz Metličića nije dovoljno odlučan, bio Bašić, iskoristio to Metličić. I to je prvi pogodak Petra Metličića i znak za prvi time-out. Evo pogledamo taj pogodak, evo dok je ovdje predak, možemo se podsjetiti na našu nagradnu igru našeg nedjeljnog poslijepodneva.
Evo, vraćamo se točno na vrijeme da bi vidjeli kretanje sa centra igrača zameta. Ovog trenutka ulazimo u posljednje 3 minute prvoga dijela. 13-7 je za Metković Jambo. Franić, Uzelac i sedmerac. Sve više sada obrana iz prostora, to je onaj umor, to je ono kašnjenje pola koraka kada moraju intervenirati, kada je već igrač u prostoru. I sada serija sedmeraca za zamet Krotek. Još jedan put ide Borna Franić. I još jedan put isto mjesto, isto tako točak kao i prošlog puta. 4 pogotka, 13-8. Pokušavaju na sve načine sa što manjim zaostatkom otići na odmor igrači zamet Kroteka. Računaju zaista da drugo poluvreme bi mogla biti nekakva šansa za preokret. Još uvijek Metkovci sa čovjekom manje. Sarov, pa Medić. Pratio ga je do kraja Uzelac. Žigmont igra kružnoga u ovim trenucima. Pogledavaju na sat, ide vrijeme, naravno još samo 10 sekundi do povratka kažnjenog igrača. I to vrijeme je prošlo i Metković Jambo je kompletan i odvažio se u posljednjoj sekundi praktično tog napada. Medić pogodio i vratio onu prednost od 6 golova. 14:29 minuta i pol do kraja prvog dijela. Upute sa klupe, vidjet ćemo da li su ih igrači čuli, da li će ih se pridržavati, da se igra do kraja, da ovo bude zadnji napad, dakle da se u ovoj fazi igra aktivno i iznuđuju prekršaje, onda da su samo završnici uputi udarac, međutim još je daleko do kraja, ne vjerujem da se to tako može odigrati uz suđenje Jeftića i Pekovića koji ne dopuštaju pasivnu igru. Sulić. Mesarov ga je srušio i Sulić je mokar, naravno mora se to mjesto odmah osušiti. 57 sekundi do kraja prvog dijela. Bašić. I ušao je Hrvatin i zabio. Ušao je Hrvatin, onako mali, sitan. I još napravio sve najbolje što je mogao. Zabio je gol, iznudio isključenje Nikše Kaleba. 14:9. Što će reći da će Metković i nastavak gotovo minutu i pol igrati sa čovjekom manje u polju. 14:9. Ulazimo u posljednjih 15 sekundi. Vraćamo to na Jerkovića. I Jerković nije iskoristio. Imaju još Riječani 10 sekundi za ovaj napad, ali bačeno ravno u ruke Baltiću, tako da još ima 5 sekundi, može Goluža pucati i puca, kako je sve upropastio Perčin, primio gol, bacio u ruke Baltiću, dakle, zbilja se najgore što je mogao napraviti, sada se ljuti na njega Franić tamo, pa sigurno da to baš i nije želio. Perčin, ljutnja međusobna među igračima, ispričava se Perčin, ali što je tu je. 15:9 je rezultat prvog poluvremena, dakle točno onih 6 golova koje je na brzinu Metković Jambo zabio u samom otvaranju utakmice kada su brzo završavali napade, kada je neumoljiv bio Nikša Kaleb. Vidjet ćemo može li zamet Krotek iskoristiti, vrlo je sigurno umor Metković Jamba i nešto preokrenuti u drugom dijelu ili će doći do izražaja ta dobra i visoka kvaliteta Metković Jamba. Evo nas sada ponovno. Posljednjih 30 minuta ovog dvodnevnog natjecanja, jučer 2 polufinala, danas ovo finale. Metković Jambo pred osvajanjem prvog naslova otkad je
nezavisne države Hrvatske. Prekinuta dominacija Zagreba i sada je pitanje samo da li Metković može izdržati do kraja i evo isključenje Borne Franića u nezgodnom trenutku kada je Zamet imao priliku nešto napraviti jer je imao čovjeka više, sada snage izjednačene, s time da će naravno Zamet imati igrača manje dobru minutu. Jerković. Dašić je bio na dobrom putu da uzme tu loptu, pobjegla mu je u aut, nastavak napada Metkovaca. Još imaju 13 sekundi do povratka njihovog igrača, vjerojatno će to pričekati pa sa čovjekom više pokušati realizirati. Metličić, Jerković. Još jedan put Metličić, pravovremeno izašao Sulić, sada je ušao i Žigmond i 6 igrača Metković Jamba u polju protiv petorice iz Zameta. Visoko preko gola Metličić. I hoće li se sada Zamet Grotek odvažiti i pokušati sa čovjekom manje smanjiti tu razliku. 15-9, imali su priliku čak smanjiti na 4 gola, ali je sve loše napravio Perčin. Bježi lopta Bašiću, ali je popravio tu grešku. Na vratima Metković Jamba sada je junak jučerašnjeg polufinala Dragan Jerković. Uzelac. Gmaz. Čvrst ulazak Markovskog. Zamet ipak čuva loptu do povratka svog igrača, ali sada će morati pucati jer su sudnici podigli svoje ruke. I to je znak da će napad uskoro biti prekinut zbog pasivnosti. Još jednom 9 metara. I sada je Zamet kompletan. Bašić mora pucati bez pripreme, taj je šut završio više vratnice. Jerković, Goluža. Evo sada su se zakvačili malo tamo Bašić i Goluža. Smiruje to Sulić, bit će sve u redu. Sulić je jedan od naših najboljih obrambenih igrača. Vidite kako brzo i čvrsto izlazi. Greška sada Baltića. Lopta za Zamet. 15-9. Prošle su 3 minute 40 sekunde igre u drugom dijelu bez i jednog pogotka. Da vidimo koja će postava biti sada. Da, vraća se Franić, Zameta. Bašić. Franić. I Jerković nastavlja svoju seriju od sinoć. Još jedna odlična obrana. Jerković, Goluža. Opet kod njega Sulić. Sulić stalno na rubu dopuštenoga, a ponekad i preko te granice. Jerković, Žigmond. Ipak stigao je do njega Franić. Metličić. Žigmond i ušao je tamo na crtu. Još jedan napadač i Žigmond ostao sam. Žigmond ostao sam, lijepo odigrano, sigurno realizirano i diže Metković prednost na 7 golova.
Rožman je odvukao loptu skroz na desno, evo je sada promijenjena strana, tamo je Hrvatin pa Franić. Hrvatin. Do kraja odigrano, ali nije stvoren prostor za udarac. Franić dugo kljeve, morat će se napucati. I 7 metara. 7 metara i isključenje, to je Mario Bijeliš. Brzi su u toj varci rukometaši zameta, teško ih je zadržati, zato ima toliko sedmeraca, toliko isključenja. Borna Franić sada protiv Jerkovića, koji nije još, čini mi se, savladan iz sedmerca i sada ga je savladao Borna Franić. Opet smo na onoj razlici koja je uspostavljena na samom početku. Podsjetit ću one koji su gledali, a upoznati one koji su se kasnije uključili, da je Metković Jambo u startu poveo sa 6-0. Jerković, otvorili su mu potpuno put, potpuno pogrešno odigrano u obrani i Jerković sa igračem manje, 17-10. S takvim pogreškom u obrani, naravno, ne može se imati ambicija da se ugrozi jedna momčad kao što je Metković Jambo. Bašić. Franić, Bašić. Do Hrvatina, još jedno sada na ovu stranu. Ne odlučio se na udarac. Igrač je zameta, tako da je došlo i do ove pogreške Borne Franića, najiskusnijeg kapetana i njihovog objektivno najboljeg igrača. Ovo isključenje igrača Metkovića koštalo je zamet već jednog gola, nisu zabili i sada 2 gola su primili sa čovjekom više. To je Markovski, njegov treći pogodak, 18-10. 18-10 i evo hitno zove Čavović time out da pokuša što spasiti Dade, ali malo toga se može još učiniti jer 8 razlike za bolji, kvalitetni Metković Jambo ne pokazuju još uvijek znake umora. Kad drže ovakvu razliku onda mogu igrati bez pritiska, odigravati zaista efektne kombinacije. 60% je realizacija napada Metković Jamba, samo 32% zamet Kroteka. Još je velika razlika i u izgubljenim loptama. Vidite 9 Riječani, a samo 5 Metković Jambo. Isključenja mnogo više na strani Metkovaca, dvostruko više, 8 minuta. Što se obrana vratara tiče, tu je stvar na strani Metković Jamba, jer Stevanović i Perčin imaju samo 4 obrane, a Matošević i Jerković 7. Zamet daje vrlo teško pogodke. Samo 10 u 30, gotovo 38 minuta. Od toga samo 6 iz igre. Franić. Bašić, vratili su se Metkovci u obranu, sada su kompletni. I evo isključenja novoga, sasvim sigurno, tako je. Kaleb je povukao Uzelca, tek su 2-3 sekunde odigrali kompletni, evo novog isključenja Kaleba. To je drugo, prema tome jako mora pripaziti kada se vrati u igru kako će nastaviti susret. Međutim, kod prošlog isključenja 2 gola dali su Metkovci, niti jedan zamet. Bašić i Hrvatin počne taj napad, pa Franić i Uzelac. I evo odmah u začetku napada pogreška.
Ušao je opet Medić. Goluža ostao u igri sa Jerkovićem. Na krilima Baltić i Markovski. Družog napadača nema. U nogu je lopta udarila u Zelca. Mali Hrvatin igra striktno prema Goluži. Jerković i Sulić. Medić i koraci su bili koraci Medića i još uvijek imaju igrača više, Riječani i Sulić preko Gorana Jerkovića. Postiže svoj prvi pogodak i to iza njega neobične pozicije i skok udarca, on je kružni napadač 18-11. Baltić i Goran Jerković, Medić i Goluža. Za glavu niži, Hrvatin od Goluže i sigurno 20 kila slabiji. Medić, baš na Sulića, to je nešto što baš nije ugodno. Jerković. Sada nešto žustrija igra, zameta u obrani, nema više onog šetanja po devetercu. Medić sa Franićem. Ivica Obrvan daje upute, možda ste čuli, viče im brži protok lopte, pusti loptu bez prekršajne ideje, lijepo odigrano na Žigmonda. 19-11, ova utakmica samo na trenutke podsjeća na onaj fenomenalan rukomet koji je jučer igran u utakmici Metković-Jambo Zagreb. Vidi se da su to isti ti majstori koji su jučer pobjedili Zagreb kada odigraju poneku kombinaciju kao što je bila ova. Evo sad na golu zameta i trećega vratara ili prvoga, ako hoćete, sa brojem 1, Igor Saršon. Sulić. Bašić na Sulića i obrana iz prostora Mario Bjeliš. Puno sedmeraca za Riječane, 1, 2, 3, 4, 5, ovo je 6. Franić protiv Jerkovića. Uspio ga je prevariti lopom. 19-12. Zanimljivo, Metković-Jambo još nije imao niti jednom priliku pucati sa 7 metara. Mesarov je sada u igri. Jerković. Prema Bjelišu. Mali sudar. Franić i Sulić. I evo, dobrodošla pogodka za Metković-Jambo Gorana Jerkovića. Još jedna brza pogreška. Baltić zabija, sada je to već sve gotovo. 21-12, najveća razlika, 9 pogodaka. Ne volim govoriti prerano, ali čini mi se da sa ovakvom igrom kao što danas ju prikazuje Zamet Krotak, nema nikakve šanse protiv Metkovića. 21-12 je, iako je 17 minuta još do kraja. Sulić i još jednom su čak 2 igrača Metković-Jamba bila u prostoru. Od 12 golova Zameta, 5 su postignuti iz sedmeraca.
Dakle, samo 7 iz igre u 43 minute. 4 puta bio je točan Borna Franjić sa 7 metara. I peti put lagano više glave Dragana Jerkovića. (21:13) je 44. minuta. Medić. Bašić nije dopustio, sada Markovskom da prođe. Još jedan put Franić kod Medića, deveterac. Ljuti se Obrvan na Medića, zašto dugo drži loptu, pa dopušta da uvijek bude fauliran. Sa ovakvim držanjem lopte ne može se dobiti na tečnosti napada, na brzini. I lopta je za zamet na Sulića. I Sulić pod prekršajem je probao pucati. Do njega je bio Medić, ipak ostaje lopta za zamet. Hrvatin sasvim u mrtvom kutu. Bašić, malo Jerković, malo vratnica, ostaje 21:13. Jerković, najjednostavnije moguće. 22:13. 4 pogotka Gorana Jerkovića. Nemaju sreće Riječani sa vratarima. Salšon od 3 šuta nije jedna odbrana, Perčin od 15 samo 2 i Stevanović od 8 samo 2. 22:13, opet smo na onih 9 razlike. Predahnut će malo Sulić, ušao je na crtu Adnan Kamberović. Baltić kod Bašića. Mora se lopta vratiti na mjesto tamo gdje treba biti izveden taj slobodni udarac. I sam je ostao Franić i to nije realizirao, naravno zaslužen za to i Jerković. Toga bodre oni vjerni navijači Metković Jamba koji su jučer pomogli svojim igračima i u onom velikom dvoboju sa Zagrebom. Zamet je jedan mlada momčad, spomenuo sam da to niz 20-godišnjaka i mnogi koji su i mlađi od 20 godina. Kad se pojavi neko kvalitetan kao što je Renato Sulić, taj vrlo brzo završi u drugom klubu. Markovski nije uspio da hvati tu loptu. Pokušao je nešto napraviti Rožman. U odnosu na prošlogodišnji sastav iz finala Zameta, Zamet je ostao bez Matoševića i Modrušana, to je prve dvojice vratara, to je dio koji im najviše fali. Nema ni Ivandi, on je otišao u Zagreb, nema Ožbolta, zbog raznih razloga nema Riđića, Vukasa. Udaran lopta u nogu Bjeliša. To je sudbina nebogatih klubova, ali sada više gotovo bih rekao da niti nema bogatih klubova, barem rukometnih u Hrvatskoj. Svi grcaju u tim financijskim teškoćama. Najsolidnije ipak stoji Metković Jambor, što se toga tiče. Puno petljanja je do koga će na koncu lopta. To će suci odlučiti do Rožmana. Malo je predahnuo Sulić, evo ga već opet na crti.
vrlo teško igraju protiv ovih dubokih obrana Riječani. I još jednom neiskorištena ta prilika. Dakle, još uvijek poslije 48 minuta Zamet je postigao samo 7 golova iz igre. I sa ovih 6 i sedmeraca to je 13:22. Mesarov. I Medić. Šta god upute prema golu, to ulazi u mrežu. 23:13. Kogod pucao, niko od riječkih komentara ne može ništa obraniti. Evo Saršon i dalje bez i jedne obrane. Čavlović pokušava sada izvući što časni poraz. Opet je tu Gmaz, Zelac. I ta je lopta ušla u mrežu. Milan Zelac, jučer dobro raspoložen sa 4 gola, evo svoj prvi gol postigao je tek u 50. minuti. Balkić i Jerković, Mesarov je u igri. I sada kada je utakmica dobivena, Ivica Obrvan daje i šanse svojim igračima koji nisu igrali, to je na golu treći golman Jukić sada. Ali ne, baš je naletio na majstora Sulića. 23:15. Joško Jukić je mlad vratar, visok, vrlo perspektivan, ali ima prejaku konkurenciju za sada u klubu u Matoševiću i Jerkoviću. Jerković, deveterac je. Tražili su Bijeliša, nije uspjela, evo već kontra, opet je tu već Sulić i Sulić uvijek ima dobro rješenje u tim protuudarima. 23:16. Sada jedna mala serija. Zamet Kroteka, bilo je 23:13, 3:0 u ovom periodu kada je došlo naravno do opuštanja već kod igrača Metković Jamba i vraća opet jaču postavu sa Golužom u igru Ivica Obrvan. Goluža. I evo obrane jedne, evo jedne obrane Saršona. To nije uspio Mesarov. Gmaz. Već je zatvoren put bio Hrvatinu. Vidi se da više ne vjeruju u mogućnost bilo kakvog preokreta Riječani i oni igraju sada puno mirnije, ležernije. Ali evo Franić para Joška Jukića. 23:17. Franić je danas zabijao golova, najbolji strelac utakmice sa 8 pogodaka, doduše 5 je postigao iz sedmeraca. Sada u igri i Jerković i Goluža i Medić. Poslao je na desnu stranu kod Medića, Goluža tamo Žigmonda. Goluža na crti, a do njega već Uzelac. Dobro, Goluža asistencija za Žigmonda i dobra obrana Saršona.
I ništa od ovog protuudara, baš što nije iskoristio. Medić, Markovski, Žigmond. I sada Žigmond više ne griješi. 3 pogotka Mađara, 24 je za Metković Jambo, 17 za Zamet Krotak. Sada je izvjesno da je Metković Jambo taj koji će prvi, poslije i osim Zagreba, Zagreb Padela i kako se nije zvao Zagreb, ponijeti jedan trofej hrvatskog rukometa. Sve dosadašnje naslove osvojio je Zagreb i prvenstva i kupa. Renato Sulić, još ovako utješni pogodak jer se to drži stalno na 6, 7, 8, 9 razlike. Čeka se da prođe to vrijeme, još manje od 6,5 minuta. Goluža, sada kreće taj napad Goluža i vidio je ulazak Medića koji je ostao sasvim sam. Puno tih rupa u obrani Zameta koje pronalaze igrači Metković Jamba, kažnjavaju to i zapravo sve je jasno, razlika u kvaliteti je prevelika. Evo u igri još jednog 19-godišnjaka Davor Šunjić. Franić, prvi put Šunjića, pa Uzelac. Treba je proći Šunjić, to ne ide, pa Hrvatin. Nije teško srušiti Hrvatina. Sada vratnica slušava, nije dodirnula krovnu konstrukciju, tako da se može nastaviti igrati. Franić. Lijepe varke i čista završnica. 9. pogodak Borne Franića. 25-19 u posljednjih smo 5 minuta. Još malo navijači Metkovića pokušavaju podići tu atmosferu. Nažalost, dvorana je prilično prazna. Medić i Medić visoko diže, zabija u suprotni kut. Zdravko Medić ima ogromne rukometne potencijale. Osobno mislim da ih ne koristi niti polovično. Evo još jednog sedmerca. To je već osmi za Zamet. Šest puta točan Borna Franić. Jednom nije iskoristio Bašić. I sada Joško Jukić na golu Metković Jamba. Još jedno rješenje uspješno Franića i evo ga prvi igrač sa dvocifrenim učinkom, 10 pogodaka. Još jedna sada obrana Saršona, tu je sada Jukić dobro izašao, hoće do lopte. Jukić je uspio vratiti, Sulić nije dohvatio ovu loptu. Sulić nije dohvatio loptu jer je bio malo i guran. Franić se izvukao i dobro sada je zatvorio to Jukić. I sa 6 razlike
Metković Jumbo ulazi u posljednje 3 minute. Jerković. Još jedan put Medić i to je sada podmetnuo se tamo Šunjić. 7 metara je za Metković Jumbo. Prvi sedmerac za Metković Jumbo u 58. minuti. Sve su rješavali bez tih prolazaka na crtu, udarcima izvana ili kad bi već se odigrao na crtu, onda su obično bili sami i realizirali. I sada će Zdravko Medić biti taj koji će savladati Saršona. ...27-20. Franić. Bojana Sulića nisu se razumjeli, evo ide kontra. Bijeliš i Bijeliš ima rješenje za Saršona. Opet se ta razlika diže koja se na trenutak spustila na 6 golova, na 8 sada, 28-20. Još jednom na parketu mali Hrvatin, 59. minuta. Nije prošlo ni ovo, zamisao Davora Šunjića. Sulić stvara prostor Franiću i Franić 11 pogodaka. ...28-21, tek sada kada je Petkovićka obrana opuštena, kada ima više prostora, više pogodaka iz igre zameta. Inače, zaista ovu utakmicu su Petkovci prvenstveno dobili obranom. Da su igrali do kraja onako čvrsto, zamet bi sasvim sigurno ostao ispod 20 pogodaka na kraju. Baltić, probali su ali Cepelin, ali već je to bio prestup. I još jedan pogodak Sulića, peti, 29-21, posljednja, oprosti, 28-22. To je posljednja minuta, posljednjih 30 sekundi. Već počinje slavlje na klupi Metković Jamba. Tu se igrači grle, vesele. Čekaju samo taj posljednji zvizduk, još samo nekoliko sekundi da se oglasi zapisnički stol. Nisu suci prekinuli jer nema razloga čuvati vrijeme i prošlo je to i sada počinje slavlje. Načekao se Metković Jumbo, nasanjao se toga trenutka kada će biti ispred Zagreba. Pokazalo se da je sve zapravo obavljeno jučer u onoj zaista velikoj pobjedi koja ih je dovela do ovog pobjedničkog triumfalnog plesa danas protiv zameta Kroteka. 28-22, praktično je sve riješio Ivica Obrovac sa svojom taktikom, sa onim jurišnim početkom kada je Metković Jumbo stvorio tu golemu prednost od 6 golova i na kraju tih 6 ispalo i u konačnom rezultatu 28-22. Vrlo brzo će uslijediti svečanost proglašenja predaje pokala. Ovaj čovjek koji je na podu, bokar potpuno šampanjca, to je Zdenko Dragović, direktor Metković Jamba, čovjek koji je itekako zaslužen što je stvorena ta ekipa, koji je zaslužen što je Metković jedan rukometni centar koji godinama daje puno kvalitetnih igrača hrvatskom rukometu i sada su prvi puta pobjednici
Hrvatskog kupa. Zaista im čestitamo, još imaju šanse postati i prvaci Hrvatske. Nisu uspjeli u kupu EHF-a i mladi trener Ivica Obrvan sada u zraku slave ga. To su i dosta igrača koji su na neki način osvetnici prema Zagrebu. Ivica Obrvan bio je dugo godina igra Zagreba, kasnije otpisan pa vraćen u Metković, i Goluža igrao u Zagrebu, i Matošević i Dominiković, koga će se sigurno igrači sjetiti koji nije bio ovdje zbog bolesti. Evo još te pjesme, evo još toga velikoga veselja, kaže možda mogu još biti i prvaci Hrvatske. Prvo 9.5. igraju Zamet i Zagreb, brojevi 1 i 4 na prvenstvu, pa onda Brodo Komerci Metković, brojevi 3 i 2, a kasnije sama završnica je 17.5. finale, prvo u Zagrebu, pa 20. i 21. i utakmicu u Metkoviću, pa ako bude trebala 4. i 5. opet u Zagrebu. Damir Poljak predaje srebrne plakete Zamečanima koji su drugu godinu za redom finalisti kupa. Prošle godine izgubili su tu od Zagreba 5 razlike, ove godine 6 razlike od Metković Jamba. Jedna ekipa koja ne može postati tako velika kao što su Zagreb i Badr sa ovakvim sredstvima kako imaju, jer im stalno odlaze ponajbolji igrači. Još pozdravljaju svoje navijače. Metkovci tamo na drugoj strani gdje, evo vidite ih, i veselje. Sigurno će ta fešta potrajati ovdje, a kako će tek biti kad se vrate u Metković. I evo sada Željko Kamran će predati veliki pokal Hrvatskog rukometnog saveza, pokrovitelj Hrvatskog rukometnog kupa. Sportske novosti su imenovali svog glavnog urednika Janka Goleža koji je predao taj pokal Draganu Jerkoviću, kapetanu. I evo prvi puta da Metković Jumbo ima i hrvatske pokale, do sada je imao evropski, onaj EHF-a, ove sezone u finalu kupa EHF-a. Pobjednici Hrvatskog kupa, zaista lijep uspjeh, još kažem imaju šansu za još jedan veliki korak. Budu li igrali ovako kao što su igrali u Zagrebu, ta šansa je itekako dobra i velika. Poslije tih utakmica počinju reprezentativni nastupi. Naša reprezentacija igra 9.6. u Čakovcu protiv Turske, prije toga još jedan dana idu u Tursku, no o tom potom, a ove trenutke posvetimo još jednom Metković Jambu, Draganu Jerkoviću i Valteru Matoševiću vratarima, danas i Jošku Jukiću koji je i malo i on ugradio svog doprinosa to sve, Mikši Kalebu koji je danas dao 6 golova, jučer 2, Bijeliš 2 jučer, 2 danas, Goluža 5 jučer, 3 danas, Medić 3 jučer, 5 danas, pa Mesarovu, Žigmondu Jerkoviću, Goranu, Tihomiru Baltiću, Petru Metričiću i Ivanu Markovsu, naravno i velike čestitke treneru Ivici Obrvanu. Evo cijeni gledatelji, tako je to bilo danas ovdje u Zagrebu, u dvorani Dva doma sportova i četvrti put za redom domaćin, organizator Hrvatskog rukometnog kupa nije prošao u finale. To se dogodilo u Zagrebu. Što će biti sa Zagrebom? Odgovor ćemo doznati na kraju sezone, jer teško da će moći ovako gurati od mjeseca do mjeseca sa tim zaostacima, plaćanje i tako dalje. Ovdje je jučer bio i gradonačelnik Zagreba Bandić, interesirao se za situaciju. Zagreb gubi naslov, izgubio ga je već u vaterpolu, od Juga Mladost izgubio je Hrvatski kup, a vidjet ćemo kako će to završiti u nogometu i košarci. A uspud vam kaže da je predsjednik Bandić rekao, gradonačelnik Bandić rekao da će Zagreb sasvim sigurno za 2 godine imati nekoliko momčadi svjetskoga ranga. Ne znam na koga je to mislio. Završimo ovo ipak sa čestitkama posvećenim Metkoviću. Još jednom bravo, bravo Metković Jambo, pobjednici Hrvatskog rukometnog kupa 2001. Doviđenja iz dvorane Dva doma sportova iz Zagreba.